Lijepi pozdrav svima. Pa evo, danas se ponovno nalazimo u emisiji Pozitivne promjene tijelo, um i duša. Ovoga puta imamo temu skrb za starije osobe koje bi trebalo postati nacionalnim prioritetom. Više zapravo da ne budu sretnici oni samo koji su korisnici državnih domova, već da budu sretnici oni koji se nalaze u samim kući, tamo gdje žive. Pa evo recimo prema podacima Državnog zavoda za statistiku imamo jako velik broj starih osoba u Hrvatskoj i neka predviđanja zapravo pokazuju da će se taj broj do 2030. godine povećati i da će u Hrvatskoj zapravo biti 1 milijun osoba pripadnika starije dobi, odnosno 65+. Već samim time znači povećana očekivana životna vijek i sam nizak natalitet nam zapravo govori o tome da raste udio starijeg stanovništva od 65 godina i to postavlja sve veće zahtjeve u pogledu usluga i skrbi države prema starijem stanovništvu. Ono što je vrlo važno da se okrenemo prema tim zahtjevima, okrenemo se prema potrebama zapravo da se pomogne starijim sugrađanima, da se pomogne onima koji imaju vrlo niske prihode, koji imaju manje mirovine i da se zapravo sve više okrenemo prema osiguravanju jednog kompletnog skupa socijalnih usluga koje bi se čak više bazirale na izvan institucionalne oblike skrbi, takozvane neformalne oblike skrbi, što nam zapravo sve više i više koliko možemo primijetiti zapravo i treba. U Hrvatskoj se zapravo nalazi negdje oko 97% osoba starije dobi koje žive u svojim obiteljskim okruženjima, a čak je samo 3%, otprilike oko 25.000 starih osoba koje je pak zbrinuto u obiteljima u izvan institucionalnoj oblici skrbi, kao što su to domovi za starije i nemoćne, kao što su to obiteljski domovi ili pak udomiteljske obitelji. Ono što pak valja upravo zbog toga reći da je vrlo važno baviti se neformalnim oblicima skrbi i evo zato sam danas pozvala u emisiju jednu divnu osobu našeg bivšeg voditelja Nenad Hervatin Novosel, jesam li dobro rekla, koji je zapravo jedan predivan primjer onoga čega bi svako dijete trebalo imati brigu i njegu prema našim roditeljima. Nažalost, evo, situacija koja je Nenada zatekla zadnjih godinu dana sigurno nije najbolja i najmilija i najsretnija, ali on se u toj situaciji jako dobro snašao i pomogao svojim roditeljima da prijeđu zapravo iz ovog života u drugi život. Pa evo, ja bih molila Nenada da se predstavi nešto o sebi i da nam kratko ispriča priču zapravo o tome kako si se našao u toj cijeloj situaciji, koliko te to brzo snašlo i što si zapravo učinio, što si zapravo trebao učiniti u tako kratkom vremenu. Hvala lijepa Sandra, pozdrav i tebi i pozdrav svim gledateljima portala trećadob.com. Neizmjerno sam zahvalan i sretan što ste mi pružili priliku da objasnim što se to u mom životu dogodilo. Vjerojatno me mnogi od vas poznaju kao televizijsko lice koje je 2013. nakon blistave televizijske karijere otišlo i u poduzetničke vode. Diplomirao sam u Londonu na University of Cambridge. Dobio sam još neke potrebne certifikate i odselio sam se u Škotsku, gdje se jednog dana život samo promijenio. Majka i ja smo imali naviku svaki dan u 17 sati čuti se telefonom, tako i tog nesretnog 6. prosinca 2018. godine. Ja sam izišao iz teretane i okrenuo sam njezin broj telefona i prvi put u životu tata se javio na njezin broj. Ona je uvijek imala mobitel kraj sebe.
I bilo mi je to čudno. Pitao sam gdje se majka nalazi. On je samo šutio i rekao je, mama je jutro spala. Dakle, moja majka, moja udomiteljica, to nije moja biološka majka, jer su Josip i Božica novo se od mene usvojili, a ja sam kasnije, kad su oni prešli na drugi svijet, uzeo ovo prezime, zato sam sad Nenad Hervatin Novosel, u znak poštovanja i u njihov spomen, u njihovu čast. Shvatio sam da ako je 17 sati, a majka je pala ujutro u 10, moguće je došlo do onog najgoreg scenarija, a to je lom kuka, odnosno femurne kosti, što se kasnije i pokazalo točnim. Ja sam odreagirao, ja mislim, ljudski, onako kako bi svako dijete koje voli svoje roditelje zapravo u tom trenutku i napravilo. Prvo što sam napravio je nazvao hitnu pomoć jer je tata bio u šoku. Stajao je kraj supruge s kojim je bio više od 50 godina u braku i nije mogao niti okrenuti broj hitne pomoći. Nije se sjetio broja. Ja sam pozvao hitnu pomoć, inače sam svoju majku do tada zvao teta, međutim shvatio sam da ako na telefonu hitnoj pomoći kažem da je pala moja teta, oni neće poslati hitnu pomoć, nego će tražiti najbližeg člana obitelji. I od tog trenutka do današnjeg dana ja je zovem majka. Evo, pokazat ću vam i sliku. Ovo je moja Božica. To je mama, prava mama. Jer roditelj nije samo onaj koji dijete napravi, to može napraviti svatko. Roditelj je po mom mišljenju i onako kako je mene majka odgajala, osoba koja da djetetu život, da djetetu u životu priliku da se ostvari u potpunosti, djetetu kupi knjige, koja dijete školuje, koja dijete hrani. A sve su to činili Božica i Josip, zato ćemo ih zvati mama i tata. Nenade, ja sam okrenuo broj telefona. Nenade, je li tako da zapravo mi ne vidimo kako naši roditelji ostare zapravo preko noći? Zato što nismo tu vrlo često jer nas sve obveze nas zapravo presmjeravaju da razmišljamo o svim stvarima koje se događaju oko nas, a najmanje o tome. I onda se samo jednostavno preko noći desi situacija da naši ostare i da ovoga se eventualno evo i dogode ove teške situacije gdje onda morate se jednostavno snaći. Je li tako? Znači, trebalo bi malo... Vidjet će to sigurno moji vršnjaci, ja imam 40-ak godina, sigurno će primijetiti moji vršnjaci koji provode Božiće, Uskrse, godišnje odmore sa svojim roditeljima i sa svojim obiteljima. Manifestirat će se to prvo u ponekad pretjeranoj brizi za nas, njihovu djecu. Zato što ni oni nas svojim očima ne vide da smo stasali ljudi koji imaju svoje karijere, možda čak svoje obitelji, poslove i radimo. Dakle, mi u njihovim očima nikad nećemo biti stari, kao što oni u našim očima nikad ne stare preko noći. Dakle, ja sam i majku i oca gledao i kad sam odlazio u Škotsku gdje sam radio u Edinburgu, pitao sam ih žele li oni da ostanem ili ćemo se kao obitelj dogovoriti da možda je tamo neka bolja poslovna energija, neka bolja poslovna situacija za mene. I kao obitelj smo se složili u kolovozu da bi bilo poželjno da odem graditi karijeru na sveučilište u Edinburgu. Međutim, ja sam ih gledao, ali ja doista nisam vidio da je majka smršavjela. Ona je bila izuzetno aktivna, vukla je onu torbu, išla je na tržnicu. Tata je s odvijačem po kući popravljao i dalje. Dakle, u mojim očima oni su i dalje imali 40-50 godina, bili su snažni, oni su mogli sve, majka je kuhala. Bez obzira na njihove dijagnoze, i tata i mama su bili dijabetičari, s tim da je otac imao i nešto više kroničnih dijagnoza, jer je cijeli svoj životni vijek proveo skidajući hrđu s brodova u brodogradilištu Uljanik, a majka je bila medicinska sestra u mirovini koja je još dodatno u Crvenom križu zarađivala čišćeći prostorije Crvenog križa. Tako da uz njihovu ekstremnu fizičku aktivnost, ja sam doista smatrao kako može život ići dalje do tog obnog 6. prosinca, kad se dogodio taj telefonski poziv, kada je nešto u meni jednostavno odreagiralo na način da sam nazvao dekana fakulteta, dao sam izvanredni otkaz, sjeo na prvi avion, kupio kartu, uopće nisam gledao koliko mi skida s kartice i već 7. prosinca bio u općoj bolnici u Puli, gdje sam razgovarao s liječnicima, majka je operirana i 8. prosinca je puštena na kućnu njegu.
Dakle, iz jedne idealne poslovne životne situacije u Engleskoj, u roku od 24 sata nalazim se u Puli, majka se dovodi doma, objašnjava mi se kako moram mijenjati pelenu, koje lijekove mora piti ukoliko stati, sve to pokušavam brzo zapisati na jedan mali papirić, hitna odlazi i ostajemo, tata, mama i ja. I gledamo se svi troje i taj pogled roditelja koji je sretan što se dijete vratilo, ali isto tako mu je teško jer zna da život više neće biti isti i da tom djetetu više neće moći pružiti da se samostalno razvija u karijeri i dalje, jer nije postojala mogućnost da ja uopće razmišljam o tome da je smjestim u udomiteljsku obitelj ili da dom za starije i nemoćne bude opcija, već sam jasno dao do znanja i govorio o njima cijeli život da je u trenutku kad oni budu mene trebali, kao što sam ja njih trebao kad sam bio malo dijete, ja nisam završio u domu za nezbrinutu djecu, dogovor je bio i moje obećanje prema njima da oni neće završiti u domu za starije i nemoćne. Ja nisam došao ovdje jer sam morao i trebao, ili kao što su neki komentirali zato što smo imali ugovor o doživotnom uzdržavanju, pa mi nakon njihove smrti pripada nekretnina u centru grada, nego zbog toga što ta silna ljubav, poštovanje i ono čime su mene gradili kao osobu, zaslužila je da ja budem njihov oslonac i njihova ruka u trenutku kad se ovo dogodi. Nije niti u jednom trenutku postojala mogućnost da ja platim ženu koja bi se za njih brinula ili da jednostavno da ih prepustim da se brinu sami o sebi. Naravno da je to iziskivalo nevjerojatnu količinu energije. Vi se nađete u situaciji da majci svaka dva sata morate promijeniti pelenu. Dakle, riječ je o osobi koja zbog bolova postaje i inkontinentna, te ima i problem s opstipacijom. Dakle, pelena se mora promijeniti svaka dva sata. To znači da vi spavate u vremenskim intervalima gdje vam mobitel zvoni svaka dva sata, a u isto vrijeme vas sve osobe koje su vas poznavale zovu pitat kako ste. U isto vrijeme bivši poslodavci pitaju je li sve u redu. Jednostavno, vaš cijeli život, cijelo vaše životno okruženje u tom trenutku postaje nevažno i nebitno i vi se fokusirate na pomoć onome koga volite. Moja majka je tako živjela do 5. veljače kad je nažalost preminula u teškim bolovima. Ono što se dogodilo je i što se sigurno događa mnogim ljudima koji se nađu u toj situaciji, a to je prvi tjedan zvoni telefon, drugi tjedan malo rijeđe stižu poruke, a treći tjedan više nitko ne želi slušati mladu osobu koja može pričati samo o tome kako previti ranu, kako izbjeći dekubitus, kako stariju osobu, njega u kući to kaže roštiljanje, dakle pomicanje plahte da ne dođe do dekubitusa, što skuhati za dijabetičara, napraviti kuharicu za osobu koja ima slabo srce, jer je otac između ostalog imao i kardiomiopatiju i bio teški dijabetičar, padao iz hipoglikemijske u hiperglikemijske šokove, a u sve to majka je zahtijevala konstantnu skrb, više nikad nije prohodala. Zapravo ovdje je vrlo, vrlo ključno i bitno razumijevanje okoline koju danas možda u ovom cijelom modernističkom neoliberalnom društvu ima vrlo malo, jel tako? Zapravo ljudi bježe od problema i ne žele probleme slušati, ali to je sastavni dio života i prijatelji koji su nam bliski bi trebali ovdje biti velika podrška, jel tako? Tako da prijatelj se u nevolji poznaje, jel tako? Od toga, nažalost, imamo malo, zapravo ovaj razgovor prekrasan i hvala ti puno što osvješćuješ javnost o tome što je važno i kako je važno djelovati kada treba pomoći svojim bližnjima i da evo kasnije damo jednu poruku da je to sastavni dio života, da nas sve to čeka i da trebamo biti ovdje jedni za druge. Ja bih apelirao na sve ljude koji gledaju ovaj intervju i ovaj prekrasan razgovor. Ako imate u susjedstvu možda obitelj u kojoj znate da se netko skrbi za stariju osobu i ako vidite da često dolaze kola hitne pomoći, pokušajte shvatiti, meni se nažalost dogodila ta čudna, ružna situacija, da su ljudi povjerovali da sam TV lice, pa želim pažnju, pa zbog toga dižem statuse u kojima molim
da mi netko pomogne, da mi donese malo meda, jer kad je tata padao u hipoglikemijske šokove, zbog srca je njegov šećer u krvi trebalo polako dizati, nisam mogao šećer i vodu koristiti, ali mi je pomagala osoba koja radi u ljekarni, koju sam uvijek mogao nazvati, moja Biljana Šnjegota, koja bi mi objasnila kako i na koji način dok hitna pomoć ne dođe, što učiniti. Međutim, kada vam hitna pomoć dolazi 3 puta tjedno, prvo ljudi misle da pretjerujete, kada vide vaše objave na Facebooku i molbe za pomoć, dogodi se to da ljudi počnu, nažalost, zaključavati vrata. Mi ovdje u Istri imamo jednu ružnu poslovicu koju sam ja doživio, meni je rečeno u lice, svaka hiža ima svoga križa i zalupljena su vrata. Dakle, ljudi stvarno u jednom trenutku ne žele, prvo ne žele se miješati, a drugo, teško je njima slušati kroz što netko tko se skrbi o roditeljima prolazi. U ovom trenutku stvarno bih volio apelirati na susjede. Jer kad rodbina nije blizu, a najčešće nije, ostanu roditelj i dijete, susjedi su ti prvi koji mogu pomoći, koji u trenutku da dijete u šoku, ako se nešto roditelju dogodi, ne može ni hitnu pozvati jer zaboravi broj, susjed je taj koji bi prvi trebao pružiti ruku, pomoći, dati žlicu meda ili čašu vode, ono što se kaže. Meni se dogodilo to da su se susjedi počeli zatvarati, a rodbina, od kad je majka pala do današnjeg dana, nitko nije niti nazvao na telefon, niti pitao kako smo otac i ja, niti došao ovdje. Dapače, oni su čak napravili jednu groznu stvar, to je, rekli su da sve izmišljam, međutim, žalosno na rođendan moga oca nitko od tih ljudi koji su rekli da izmišljam nije nazvao mog Josipa i pitao kako si i čestitao rođendan, a tati je to bio dovoljan znak da shvati i da, mislim, on vidi što sve činim i što radim za njega i vidi da njegov telefon više ne zvoni. Ono što je prekrasno u cijeloj ovoj priči, to je da smo tata i ja nakon mamine smrti postali najbolji prijatelji. Znate, ja imam oko približno 4700 ljudi na svom Facebook profilu. Tako. Samo Josip Novosel je stajao uz mene kad je majka otišla i pričao sa mnom o njoj i te priče su mene psihički toliko osnažile, dale mi toliku snagu. Znači, ja sam imao prijatelja u tati, nikad nisam ni sanjao da će se to dogoditi na tako prekrasan način. Jedan čovjek koji ima samo 4 razreda osnovne škole, koji je radio u antioksidu, dakle skidao hrđu s brodova, i jedan dečko koji ima 4 diplome, fakultetski obrazovan, nađu se za stolom i moraju o nečem pričati. Da, da. I onda prvo dođe onaj strah. Ako počnemo pričati o onome što se dogodilo mami, kako će to na njega djelovati? Hoće li on biti tužan? Bili su preko 50 godina u braku. Kako s njim komunicirati da njemu bude lakše? I onda sam shvatio. Treba pričati o mami na način da treba spominjati sve lijepe stvari koje je napravila za nas, treba pronaći recepte, treba kuharice izvaditi vani i pitati ga što bi on volio da ja skuham. Jako je bitno razgovarati sa svojim starim roditeljima i ono što sam ja naučio, jer evo, vidite koliko puno volim pričati, blagoljiv sam, stvarno volim, mislim da imam i puno toga za reći, ali ono što me je tata naučio, slušati. Često se desi da naši stari, slabi roditelji pokušavaju nešto reći, ne zato što se prave pametni, nego zato što ih je život naučio, oni su prošli tu životnu školu, oni su mudriji. Ali ponekad mi mislimo da je broj knjiga koji smo pročitali proporcionalan životnom iskustvu, pa i ne damo baš i ne čujemo, jedan put uđe na jedno uho, drugi put izađe na drugo uho. Ono što je Josip mene naučio, a to je pokušati potpuno umiriti strasti i dobro poslušati što kaže, jer ono što govori je možda upravo od životne važnosti za njegov život. On poznaje svoje tijelo i on zna gdje ga boli. A znate, naši stariji roditelji kad ih boli, neće uvijek svom djetetu reći da jako boli i gdje točno boli, jer ne žele da djetetu bude teško. Ne žele da se dijete brine i ako se mora brinuti 24 sata i ako mora ići u kupovinu i ako mora plaćati račune, ići u banku, ići u poštu i ako dolazi pomoć u kući. Znači, roditelji najčešće zašute, to se dogodilo i kod mog Josipa s mojim tatom, ali onda sam ja rekao, napravili smo jedan mali NATO pakt, tako smo ga zvali. Znači, nema šutnje, tata, govorimo sve što se događa, komuniciramo otvoreno jedan s drugim, i
kad god nešto zaboli, istog trenutka ćeš mi reći, a onda ćemo zajedno odlučiti hoću li pozvati obiteljskog liječnika ili ćemo pozvati hitnu. Dakle, počeli smo donositi procjene njegovog zdravstvenog stanja. Jedan u cijeloj toj komunikaciji koja se recimo u tvom primjeru zapravo bi nazvala psihosocijalna, zapravo jedna terapija boli, s obzirom da su tvoj otac i majka bili, nažalost, dolazili u jednu termalnu fazu bolesti, jel tako, koje se inače zapravo vrlo često evo događa kod bolesnika koji su smješteni u hospicijske domove kroz palijativnu skrb, gdje postoji cijeli multidisciplinarni pristup, odnosno tim koji sačinjava od psihijatra do svećenika, do volontera, do sociologa i slično, koji svi zajedno zapravo kroz situacije koje si ti prošao sa svojima pomažu ublažiti bol osobi koja se nalazi na kraju svog života. Reci mi, molim te, ti si pronalazio, kako si imao komunikaciju sa svojom majkom i svojim ocem, na koji način ste to postigli? Ja bih evo voljela da naši čuju na koji način si zapravo mogao doprijeti do njezinih emocija, do stanja, da se ona može sigurno i lijepo izraziti, a da ne mora jadna evo trpiti u sebi, bojati se da ne bi eventualno i tebe još bolilo. Da li je to moguće i kako je moguće? Sandra, sad ste dotakli jednu prekrasnu temu. Ja sam primijetio da kad bi tata mijenjao pelenu da se ja malo odmorim, ona drugačije reagira i malo je nije toliko opuštena i malo je više u grču i naravno onda i više boli. I kad sam to primijetio, čekao sam jedno popodne, tad je još otac bio pokretan, da se on ide malo odmoriti. Sjeo sam kraj nje, studirao sam 4 godine psihologiju na Filozofskom fakultetu u Rijeci, pa smo nazvali par mojih kolega s fakulteta da vidimo na koji način možemo napraviti tajni jezik. Dakle, mama i ja smo izmislili šifre, potpisali smo usmeni ugovor da tata ne čuje i da tata ne zna, jer me ona zamoljela da htjela je ona reći što se recimo dogodilo u peleni. Međutim, vrlo su te riječi teške. Recimo, riječ trljačica, vi znate za što se koristi, svatko tko se brine o starijim roditeljima. Sad zamislite jednog dečka od 40 godina koji mora doći u trgovački centar kupiti trljačicu za intimnu njegu svoje majke. Dok izgovorite tu riječ trljačica, već to boli. Onda smo je mi smo je zvali Mala plava naivna. Po pjesmi grupe Magazin i moje drage prijateljice Andreje Šušnjere, koju sam tražio dozvolu da odem u taj trgovački centar i kupim u boji. Znate zašto? Jer ako je bijele boje, a radi se o teškoj povredi ili vađenju vaginalnog iscjepka, bijela govori sve. Ali ako je plava, narančasta ili crvena, ona krije tajne. Onda smo je zvali i tražila je da kupim ljubičastu plavu i crvenu. To su bile male plave naivne. Onda imali smo taj tajni rječnik. Recimo, kad bi došlo do velike nužde, ja bi pokucao prvo na pelenu, pitao smijem li ući. Nju je to prvo nasmijalo. Kako sad ja odjednom ozbiljan kravatica odjelo, dolazim ispred nje. I imao sam još jednu foru, evo za sve ljude koji brinu o svojim roditeljima, imao sam majice na koje sam dao ispisati različite poruke, tako da svaki put, svaka 2 sata kad bi trebalo promijeniti pelenu, mama pročita drugu poruku na majici. A te poruke su bile tipa, ti si najljepša žena na svijetu, ti si moja mama heroj, u tvojoj duši se nalazi ono skriveno srce, pa jedna je bila samo veliko srce. Tako da ona, kad ja dođem ispred nju, ona je vidjela taj umor na mom licu i tu brigu, ali da ona i na majici pročita to malo veselje i malo pozitive koje mogu donijeti, onda bi pokucao na pelenicu pa bi otvorio i nikad ne bi naglo otvarao pelenu i okretala se. Nisam, kako sam je morao vrtiti zbog dekubitusa, onda smo nalazili, mogla se okrenuti recimo prema cvijeću, to bi značilo da se mora okrenuti prema krevetu, ili se okretala prema javnosti, jer je voljela mene i moj voditeljski posao, to znači da se okreće prema televiziji. A kako bi mi objasnila što se dogodilo u pelenici da se mogu pripremiti na to, onda kad je bila velika nužda, to je bio, stigao je vlak na
peron broj 1 u kojem je bio samo jedan putnik. Sad ću vam reći i zašto. Jer kad je velika nužda, stariju osobu to boli. I onda jedan putnik je ljut i on šuti. A kad je bila mala nužda, bila su dva putnika u brzom vagonu koja su stizala na peron broj 1 i ona su uvijek pričala, žuborila, žumorila. I tako je ona meni govorila, ja sam pitao je li bio brzi vlak, rekla bi stigao je brzi vlak, šapni mi koliko je putnika u vagonu prije nego što tata dođe. Da se znamo pripremiti. Nas se treba mlaka voda, tekućina i sve. Tako da tajni jezik je bio naš izlazak. Jasno. Ovdje se zapravo govori o jednoj bliskosti roditelja i djeteta u najtežim trenucima, što nam je zapravo vrlo, vrlo važno. I vi ste pronašli jedan svoj jezik gdje se i majka, i evo i kasnije i otac, mogli su se opustiti i moglo im je na taj način biti lakše. Što znači da zapravo su jedan i drugi imali povjerenje u tebe i ti si jednostavno bio tu 24 sata. Želim reći zapravo kako si mogao to uspjeti, jer mi zapravo znamo da je najgora situacija da se osobe u toj dobi vrlo često i posebice sa razno raznim bolestima, posebice u termalnoj fazi bolesti, nemaju na koga inače osloniti. I vrlo često to budu i osobe koje su samci i nema ih ko odvesti niti liječniku, niti na ručak ili da im se pomogne na neki način. Sada trenutno ne govorim o tvom primjeru, ali ima jako puno osoba koje imaju probleme da im nema ko pomoći. Zato je udruga za pokret, udruga Pokret za čovjeka zapravo ove godine evo poslala i vladi zdravstva i javnosti jednu inicijativu gdje je tražila da se zapravo, da djeca dobe naknadu za to, za svu pomoć, skrb i njegu koje rade prema svojim roditeljima i upravo sve ono što si ti radio prema svojim roditeljima. I ja vjerujem da nisi mogao raditi svoj posao. Ti si vjerojatno sve trebao staviti. Kako si se snašao u tom trenutku? S obzirom da evo ga... Ovako, još dok je 2019. polako prolazila, ja sam bio, imao sam tvrtku i obrt za marketing i promidžbu, time sam se bavio, trebao sam i početi predavati na fakultetu. Međutim, kada se vi cijelo vrijeme skrbite za nekoga, naravno da ne otvorite mailove, da računovođa zove, ne plaćate doprinose. Meni se nažalost dogodilo da 10., 11. i 12. mjesec prošle godine 2019. kako je otac počeo dobivati kombinirane epileptične i moždane udare, to su napadi koji traju preko 10 minuta dok ne dođe hitna pomoć, a nakon toga, obzirom da je bolovao od kronične kardiomiopatije, nisu mogli niti EKG očitati, nego su ga svaki put morali oživljavati. Ta 3 mjeseca što nisam plaćao sebi doprinose, država Hrvatska ima po svome ustavu takav zakon, postao sam porezni dužnik, obrt sam morao zatvoriti i nakon očeve smrti nisam pravo imao ni na financijsku pomoć. Nažalost, u našoj zemlji još uvijek postoji zakon po kojem dijete njegovatelj nema pravo na nikakvu financijsku pomoć, niti naknadu, ni jednokratnu, ni višekratnu, ni mjesečnu. Ja sam svojedobno gostovao u jednoj emisiji Hrvatske radiotelevizije s magistricom, doktoricom znanosti Verom Knežević, ona je pomoćnica ministrice socijalne politike demografije, upravo o statusu njegovatelja, jer sam se ja borio da uspijem dobiti status njegovatelja, da na taj način pomognem ocu. Međutim, otac je preminuo 9. siječnja ove godine 2020. i nisam uspio ostvariti to pravo, ali doista želim poslati poruku svim mladim ljudima i nadležnim institucijama ove godine da neću prestati na svojim inzistiranjima i zahtjevima, jer bih htio da mladi ljudi koji će se naći u situaciju kao što sam se našao ja, ne moraju živjeti na način da ih hrane susjedi ili misliti što će se dogoditi s njihovom egzistencijom u trenutku dok još moraju brinuti o svemu onome što moraju napraviti za svoje roditelje. Ustrajat ću na tome da se taj zakon promijeni i da dijete ima pravo na status njegovatelja. Evo, vjerujemo da će ove godine ipak Ministarstvo zdravstva i javnosti inicijativu koja je evo udruga Pokret za čovjeka podnijela i da bi trebalo zapravo naknadu plaće za vlastitog oboljelog roditelja
trebala dobiti za svaki dan. Zapravo, trenutno to nije slučaj niti za osobe s invaliditetom, odnosno u nekim manjim omjerima, sve ovisi kolika vam je invalidnost i slično. Pa evo, ti si se našao u cijeloj ovoj situaciji tako da, hvala dragom Bogu da su tvoji roditelji imali nekog anđela koji se tako brzo i dobro snašao. Ti si doista, evo, po ovom primjeru velik čovjek i ja bih voljela, evo, da dadneš savjet mnogim drugim, mnogoj drugoj djeci koji imaju svoju mamu, svoju tatu, svog tatu i da već eventualno sada, danas, kao i svaki drugi dan, bez obzira na sve obveze koje imaju u životu, neka ih nazovu i neka kažu volim te ili bilo što drugo. Neka razmišljaju da li imaju šta imaju, da li im to treba ili ne, da li im nešto treba ili ne treba. Mislim da je vrlo važno potaknuti ljude da razmišljaju o svojim roditeljima, da razmišljaju o susjedu pored sebe, o svom prijatelju, o svima. Mi nećemo živjeti dugo na ovoj zemlji i trebamo, mi smo socijalna bića koja trebaju jedni druge, a posebice kada imate nemoćnu osobu, stariju osobu koja je vrlo često danas diskriminirana, zlostavljana i jednostavno od one neke kronološke, biološke dobi 65+, automatski ih se isključuje iz društva na sve moguće načine. Njima je doista teško. Djeca bi trebala biti tu njihov oslonac svaki dan kada god je to moguće, barem sat vremena, makar telefonom ili na bilo koji način. Pa evo ga, voljela bi da i ti daš za kraj evo jedan divan savjet s obzirom da si ti bio prošao ovo iskustvo i hvala ti na tome što si podijelio priču s nama i evo ga, budi slobodan nešto reći za kraj, a da prenesemo jednu pravu poruku svima. Svi vi koji imate žive roditelje, ni ne znate koliko ste sretni. Svake sekunde kad njih ne bude bilo, pitat ćete se jeste li mogli učiniti nešto više, kao što se pitam danas ja. Bez obzira što sam sve napravio, vjerujte mi, svi vi koji imate žive roditelje, jednom kad ih ne bude, pitat ćete se gdje su i svaku noć ćete tražiti da čujete taj zvuk telefona koji učestalo zvoni, a nekad ste tako ljuti jer znaju biti dosadni i naporni. Ne, nije to napornost, nije to prevelika briga, nije to opsesija vašim životima, nego je to ljubav koja dolazi iz te slušalice i iz tog telefona, zato što se oni brinu jeste li vi dobro, je li sve ok i treba li vama pomoć. I zato, kad njima bude trebala pomoć, nemojte dva put razmišljati. Budite tu uz njih, a sada, dok su tu, odmah kad završi ovaj intervju, ovako vas molim, napravite taj telefonski poziv i recite te dvije riječi, jer nisu ljudi ni svjesni koliko su te dvije riječi snažne, potrebne, a tako ih rijetko govorimo. Molim vas, nazovite svoje roditelje i recite im, volim te. Nenade, hvala ti puno na tvome vremenu i hvala ti na tome što si velik čovjek i što si bio tu za svoje roditelje do kraja života na jedan poseban način. Čak evo što više, mnogi nisu čuli neke vrlo, vrlo važne detalje, a koje zapravo sam ja bila čula neki dan kada si mi ispričao, a koje zapravo daju jednu prekrasnu karakteristiku osobe koje ti zaista jesi, čim si postupio na način koji si postupio. I zapravo ovom prilikom želim reći da starije osobe nisu teret društva i da one zapravo trebaju zahvalnost od svih građana, od svih nas, trebaju puno poštovanje i dostojanstven život do kraja svog života. Tako da budimo tu jedni za druge i to je to. Eto ga. Hvala ti, Nenade, lijepo. Hvala vam, hvala Sandra. Hvala od srca, Sandra, i hvala svim gledateljima. Puno, puno, puno hvala. Lijepi pozdrav.